Opatija će ovoga adventa imati posebno sjajne blagdane. Tome u prilog govore kilometri lampica i tisuće ukrasa postavljenih duž opatijskih ulica i parkova, a koji će punim sjajem zasjati već ove subote. Raskošna adventska rasvjeta postavljena je od Slatine sve do Voloskog. Dakle, imamo 20 lokacija ili 20 tematskih cjelina na kojima je ugrađeno oko 20 km lampica. Imamo tri velike svjetlosne instalacije i više od 10.000 dekorativnih elemenata koji su postavljali evo, djelatnici turističke zajednice grada Opatija, djelatnici parkova i djelatnici festivala Opatija. U Opatiji su se potrudili da svojim posjetiteljima za ove blagdane prirede zaista čarobnu atmosferu, pa su uz park Sveti Jakov blagdanskim dekoracijama ukrasili i ostale gradske perivoje. Dakle, nalazimo se u parku Anđelina koji će ove godine također dobiti jedno novo adventsko ruho. Pročelje Vile Anđeline bit će posebno uređeno, ukrašeno. Vilu Anđelinu čuvati će orešari i ovdje će zaista biti jedna božićna bajka s orešarima. A svakog vikenda, znači petak, subota i nedjelja, imat ćemo jedan svjetlosno-glazbenu čaroliju na temu orešara i ostalih klasika. Posebno je atraktivno novo ruho dobila i omiljena lokacija za fotografiranje kraj djevojke s galebom, a pažnju posjetitelja nesumnjivo će privući i nesvakidašnja izložba haljina od prirodnih materijala. Cijeli život se bavimo ovim aranžiranjem, tako da su nam svi ti elementi poznati, premda u tom kontekstu nismo radili sa haljinama, tako da je to bio i mali izazov. Koristili smo zelenje, u stvari biljke iz Opatijskog parka, nešto sučke, jelu, cikas, uglavnom što raste u Opatijskom parku. Advent u Opatiji ove su godine podržali ugostitelji i hotelijeri, pa će tako Liburnija Riviera hoteli organizirati ugostiteljsku ponudu na terasi hotela Imperial, a u sve su se uključili i Amadria Park hoteli. Naravno, sve će biti u skladu sa propisanim mjerama i zaista pazimo na sve detalje, ali naravno da smo najviše orijentirani na vanjske površine, na naše terase gdje neće nedostajati ni glazbe i DJ-a, lijepe dekoracije, ugođaja, štandova sa toplim pićima zimskim. A sve sladokusce posebno je obradovala vijest o čokoladnom prosincu u Opatiji, a u kojoj se uključila i ova hotelska grupacija. Naravno da posebni programi očekuju sve one koji dođu u naš mileni Čoko svijet, gdje ćemo se i cijeli prosinac kao i svake godine igrati čokoladom. Ono što je zanimljivo naravno za mališane, imamo i ove godine smješteni paket, doručak s djedom mrazom, koji će također sredinom prosinca razveseliti sve one koji odluče provesti taj vikend u Opatiji. Ljubitelje klizanja razveseliti će vijest o otvaranju klizališta na ljetnoj pozornici, a koje je zakazano za 12. prosinca. Iz grada pozivaju sve da dođu i osjete opatijsku blagdansku čaroliju uz besplatan parking subotom, nedjeljom i blagdanom u zonama 0 i 1 od 1. prosinca do 28. veljače.